Dame i gospodo, pripremite se za početak spektakularne premijere 24 sata 2020. Vaš večerašnji voditelj je CEO 24 sata, Boris Trupčević. Dobro večer i dobrodošli na premijeru 24 sata 2020. Ne morate se tamo stiskati, slobodno se pomaknite malo ovdje, vjerujem da će vam iz bližega biti možda i malo zanimljivije. Večeras ćemo vas povesti na uzbudljivo putovanje u blisku budućnost. Predstavit ćemo vam naše najnovije, vrlo ambiciozne planove. Krenut ćemo polako od svih naših dosadašnjih uspjeha, ali i predstaviti naša nova postignuća. Sretni smo da ih možemo proslaviti upravo s vama, našim prijateljima i partnerima. Proteklih godina predvodili smo digitalnu transformaciju medija i snažno ju zagovarali u svim industrijama. Učvrstili smo poziciju multimedijalnog lidera i spremni smo za još hrabrije korake. Vjerujemo u sebe, ali vjerujemo i u vas. O čemu je riječ, otkrićemo vam uskoro. Ali prije toga želim vam pokazati kako je uopće izgledala digitalna transformacija u 24 sata. Mi smo danas digital first kompanija i digitalno poslovanje kod nas je doista prirodno stanje. Prije gotovo 15 godina počeli smo kao najmlađa novinska kuća u Europi. Bili smo posljednje uspješno lansirane novine na našem kontinentu. Već tada smo pokazali da smo sposobni za ozbiljne inovacije u industriji staroj gotovo 200 godina. S našim jedinstvenim pristupom i beskompromisnim novinarstvom vrlo brzo smo postali najčitanije hrvatske dnevne novine. Kako? Stavili smo čitatelje u središte svih naših aktivnosti. Prepoznali smo što ih zanima, a oni su nam zauzvrat poklonili svoje povjerenje. 2007. smo radikalno izmijenili naš portal i prvi prepoznali društvene mreže. Krenuli smo s jedva 100.000 online korisnika dnevno, ali već tada je započela naša digitalna transformacija. Gdje smo danas? 2019. nam je najbolja godina do sada, godina eksplozije po svim parametrima. Samo na digitalnim platformama nas posjećuje 1.600.000 korisnika, a zajedno s novinama na svim platformama 2 milijuna ljudi svaki dan. Zahvaljujući digitalnoj transformaciji i dalje rastemo i danas dosežemo polovicu Hrvata svaki dan. Čitatelji, korisnici, gledatelji su nam oduvijek u primarnom fokusu. Dobro ih poznajemo i znamo što ih zanima. Zato nas i biraju svjesno svaki dan. Nije važno kakvu publiku tražite. Svi oni biraju 24 sata. Da, istina je. Danas kada Hrvati traže informacije i novosti, oni dolaze na 24 sata. Postali smo destinacija broj 1 za svakog Hrvata. 24 sata je prva adresa na koju dolazimo kada želimo saznati što se događa u zemlji i svijetu ili se jednostavno zabaviti. To nam jasno pokazuje Google Trends koji prati što Hrvati googlaju, što točno pišu u tražilicu kada kreću surfati internetom. Prema Google Trendsu napravili smo strelovit rast. Zadnjih nekoliko godina 24 sata drži prve dvije najtraženije pozicije, ispred Facebooka i YouTubea i svih drugih informativnih medija. Postali smo destinacija za svaki tip Hrvata. Nije bitno tražite li Slavonce ili Dalmatince, mlade ili stare, muškarce ili žene, urbane ili ruralne. Sve ih možete pronaći na 24 sata i to u najvećem broju. Nije važno koji kanal tražite za put do svojih potrošača. Digital, print, video ili social. Dominiramo u svakom od tih kanala i svakoj od tih platformi. Nije bitno ni koju generaciju želite pokrenuti. X, Y ili Z. Mi smo prvi izbor svakom slovu generacijske abecede. Naša prednost pred konkurentima je najveća kod generacije Y, millennialsa i generacije X. Dakle, kod onih koji imaju najveći osobni ili kućni budžet na raspolaganju. Kod najvećih potrošača. Nije važno tražite li bogate ili one iznad prosječnih primanja ili kućanstva s prosječnim primanjima. Vodeći smo mediji u dosegu imućnijih Hrvata
onih koji raspolažu s najvećim primanjima. Vodeći smo mediji i u dosegu prosječnih kućanstava, onih koji ima najviše. A posebno nas raduje što smo također prvi izbor decision makera, onih koji stvaraju trendove. Našu publiku možemo segmentirati prema interesima za pojedine proizvode i industrije. Krediti, kartice, osiguranja, budući kupci financijskih usluga kod nas su u najvećem broju, kao i zaljubljenici u tehnologiju i automobile, te svi oni koji upravo sada promišljaju koju telekom ponudu odabrati. Prvi smo i u dosegu onih koji posebnu brigu posvećuju svojem zdravlju. Imamo pravi recept za zaljubljenike u hranu, a pronašli smo dobitnu formulu i za sve one koji interesiraju moda, ljepota i kozmetika. Imamo i direktnu liniju komunikacije s obiteljskim decision makerima, koji odlučuju što će se i koliko kupovati. Imamo put do onih prema kojima svaki retailer pažljivo bira tlocrt i raspored artikala u trgovini. Kako smo to uspjeli? Zapravo jednostavno, jer znamo što ih zanima. Mi znamo što ih stvarno zanima. Znamo kako razgovarati njihovim jezikom. Znamo kako pridobiti njihovu pažnju i znamo kako pristupiti temama koje ih pokreću. A zauzvrat nam publika poklanja svoje vrijeme i svoje povjerenje. Kada bismo svo vrijeme provedeno na vodećim hrvatskim portalima prikazali kao 1 sat, više od pola sata, točnije 32 minute, provode se na 24 sata, dok se za preostalih 20 minuta bore svi ostali mediji. Zašto je vrijeme provedeno uz neki mediji toliko važno? Zato što jedino vrijeme pokazuje stvarni engagement. I zato što jedino vrijeme pokazuje što neki mediji stvarno predstavljaju u svakodnevnim životima ljudi. Mjesečni broj klikova, mjesečni broj usera, to svatko može umjetno napumpati. Ali vrijeme ipak ne. Vrijeme je konačni i ograničeni resurs. Kada bismo ukupni doseg novina prikazali kao jednu duplericu, jedna cijela stranica pripala bi 24 sata, dok bi se na drugoj stranici morali ugurati svi ostali konkurenti. Slično je i na društvenim mrežama i drugim platformama. Na Facebooku brendovi 24 sata danas zajedno imaju 3 milijuna fanova, a na YouTubeu blizu 1 milijun subscribera, te još 2 milijuna subscribera na kanalima naših partnera kojima mi upravljamo. Tu razinu povjerenja i vjernosti publike postigli smo stavljanje čitatelja, gledatelja i korisnika u fokus svega što radimo. I to se jasno vidi. U zadnjih nekoliko godina konkurenti stagniraju ili broje tek blagi rast vjernosti publike, dok 24 sata bilježi upravo fantastičan rast vjernosti publike. Naši čitatelji nam se vraćaju češće nego ikad, zadržavaju se dulje i otvaraju više stranica nego ikad prije. Uspjeli smo u tome jer smo od prvog dana poseban naglasak stavljali na najvažnije teme. Teme koje oblikuju našu budućnost. Od politike, poduzetništva, do naravno obrazovanja i ljudskih priča i sudbina. Do danas, gotovo 15 godina nakon osnivanja 24 sata, pokrenuli smo stotine velikih priča koje su promijenile Hrvatsku. Ovo su samo neke od njih. 24 sata mijenja Hrvatsku svaki dan. Otkrivamo ono što moćnici skrivaju. Govorimo ono što se drugi boje reći. Istražujemo ono što se drugi ne usude. To je novinarstvo. Sve ostalo je PR. Obespravljeni, oni koji sve to plaćaju, oni koji trpe za bolje sutra koje ne dolazi, oni koji žele živjeti u boljoj zemlji. Mi smo njihov glas. I zbog njih nema zabranjenih tema. Mijenjamo zakone da bi roditelji bili uz bolesnu djecu uz pravičnu naknadu. Prvi smo prisilili Sabor da to učini. Borimo se za bolje obrazovanje jer je to budućnost ove zemlje. Pronalazimo male, velike heroje koji su ponos Hrvatske. Tragamo za nestalima o kojima se 26 godina šutjelo. Naši novinari svaki dan pomiču granice i dokazuju da nema nedodirljivih. Moćnicima govorimo što rade pogrešno, ne mazimo ih bez obzira na posljedice. Kod nas nema popusta i nema svetih krava. U tome je naša snaga.
Ako ne vjerujete, pitajte smijenjene ministre, uhljebe koji su ostali bez posla i sve one koji su završili tu, iza mojih leđa. Svatko ima jednako pravo biti na naslovnici 24 sata, ako je uhvaćen s prstima u pekmezu. Ali nije to samo to. Tu smo kad cijela Hrvatska plače od sreće. Tu smo kad treba pokazati veliko srce. Tu smo kad svi drugi iznevjere. Ali i da vam izmamimo osmijeh i da ako poželite, mišu pjevaju mali zeleni i na Marsu. To je to! Da, to je to. Hvala vam u ime redakcije 24 sata. Od prvog dana mi kažemo pajacima da su pajaci. Od prvog dana mi kažemo lopovima da su lopovi. I to točno ovim riječima. Od prvog dana mi smo medij koji mijenja društvo na bolje kroz angažirane akcije i inicijative. Medij koji razotkriva korupciju. A tu i tamo smijenimo ponekog ministra. Mijenjamo društvo kroz velike i važne teme, ali i kroz zabavu i zasluženo širenje hitova Mate Miše Kovača u svemir. Sudeći po našoj liderskoj poziciji, publika je to odavno prepoznala, no prema strelovitom rastu 2019. godine, ove godine, vidimo da se nešto promijenilo. Promijenio se naš pristup. Stavili smo veliki naglasak redakcije na dvije stvari: video sadržaj i dubinski pristup sadržaju. Uložili smo puno truda, vremena i resursa u razvoj digital first video formata. Proširili smo video tim i sada imamo više od 60 zaposlenika i stalnih suradnika, među kojima i istaknute televizijske profesionalce. Posjedujemo vrhunsku opremu, sve od dronova do 360 kamera, a opremili smo i 7 studija. Naša originalna produkcija obuhvaća reality showove, talent showove, igrane serije, inovativne formate, zabavne emisije. Zbog svega toga, ove godine imamo čak 80% video pregleda na Facebooku. 80% od svih videa hrvatskih news portala objavljenih na Facebooku. Da, 8 od 10 svih video pregleda su videi 24 sata. I to se jasno vidi u analitici Tubular Labsa iz Kalifornije. Naravno, dominiramo i na YouTube-u, gdje također brendovi 24 sata uvjerljivo vode. Čak ispred televizijskih kuća i super skupih produkcija. Kao i u svemu ostalom, snaga video brojki 24 sata upravo je fenomenalna. Promijenio se i naš pristup sadržaju. Unaprijedili smo ga. Istraživačko novinarstvo i veliki tekstovi dosad su bili rezervirani za politiku i gospodarstvo, društveno važne teme. Mi smo takvo novinarstvo proširili na showbiz rubrike, a one su se pretvorile u pravu tvornicu trafika na našem portalu. Do tog trenutka i mi i naši konkurenti pristupali smo show biznisu kao nekakvom potrošnom sadržaju. Rekli bi jeftinoj zabavi. Sadržaj koji na jedno uho uđe, a na drugo uho izađe van. Odlučili smo to promijeniti i pristupiti i tom materijalu dubinski, pretvarajući ga u zanimljive i uzbudljive istraživačke serijale. Zahvaljujući takvom pristupu, naš portal je odmah značajno narastao u posjetama, a naši, kako ih zovemo, super show članci redovito su među najčitanijim tekstovima. Taj smo pristup sada krenuli širiti na sve rubrike. I što je posljedica svega toga? Posljedica je primjerice da smo mogli ugasiti oglašavanje na Googleu i Facebooku.
Znam što mislite, ne? Aha, sad ćete nam vi prodati foru, vi ste prestali slati lovu u Republiku Irsku, pa ćemo vas nacimati da i vi učinite to isto. Mi ćemo naravno cijeniti svaki patriotski pokušaj da se novac ostavi u Republici Hrvatskoj, ali nije to razlog. Mi i dalje koristimo te mreže za komunikaciju s publikom, jer kao što ste čuli imamo golemu bazu fanova, ali više ne trošimo novac na oglašavanje. Ne treba nam. Zašto? Jer imamo lojalnu publiku. Od srpnja traje naše Facebook gladovanje, a imamo bolje rezultate nego ikad prije. I zašto je to važno? Za nas je to važno zato što se razbija čuveni mit o ovisnosti medija o globalnim platformama. Barem u slučaju 24 sata, taj mit se pokazao potpuno neistinitim. I to smo dokazali. Što se točno dogodilo? Vjerni korisnici su počeli tražiti naš sadržaj sami, izravno kod nas. Kategorije organskog i direct trafika su porasle, a ukupni trafik nam je robustniji i jači nego ikad prije. Prije, mislim kad smo trošili pare tamo gdje nismo trebali. No što to znači za vas? To znači da vaša komunikacija na mreži 24 sata danas ima veću efikasnost u svim fazama consumer journeya. Awareness, interest, desire, consideration, action, koju god fazu marketinškog funnela trebate, danas uz nas možete lakše i efikasnije postići željene rezultate. Zajedno s vanjskim konzultantima i istraživačima tržišta proveli smo i nekoliko eksperimenata koji upravo to potvrđuju. No jedan od tih istraživačkih eksperimenata otkrio nam je posebnu skupinu potrošača. Unreachables. Unreachables su oni potrošači čiju pažnju je vrlo teško ili gotovo nemoguće privući kroz tradicionalne medije. Oni slušaju radio dvostruko manje od tradicionalne publike. Malo manje listaju novine i časopise, a televiziju konzumiraju najmanje. Prosječno svega 20 minuta dnevno. Sretno vam bilo ako se želite ugurati u taj blok od 20 minuta. I nemojte me krivo shvatiti. I radio i print i dalje rade. I oni imaju svoje mjesto u media mixu. Televizija i dalje pruža veliki doseg, ogroman reach. Televizija radi, ali ne za ove ljude. Tko su oni? Tko su uopće ti unreachables? Tko su ti ljudi koji su nedostupni, nedohvatljivi i nedodirljivi tradicionalnim medijima i komunikacijama? Oni su 21% Hrvatske, petina svih potrošača, a to je blizu 600.000 Hrvata. Oni idu kroz život, troše novac i kupuju, a tradicionalni mediji ih samo ponekad okrznu. Unreachablesi uglavnom imaju od 18 do 39 godina. Polovica njih su milenijalsi, a 30% ih pripada generaciji Z. Većinom još nemaju djecu, no trećina ih živi u mladim obiteljima, cijelim nedodirljivim kućanstvima koja idu kroz život, troše novac i kupuju, a tradicionalni mediji ih samo ponekad okrznu. No postoji mjesto gdje možete pronaći čak i unreachablese. Oni se kriju na digitalnim medijima. Mi ih imamo. Oni su na 24 sata na Misu i Džumbusu. Oni gledaju TV svega 20 minuta, ali zato svaki dan vise 3,5 sata na internetu. 3,5 sata. Dobar dio tog vremena odlazi na gledanje videa. Upravo zato smo se usmjerili na video produkciju i pridružili se globalnoj Total Video agendi o kojoj više možete saznati na www.totalvideo.hr. Unreachablesima se svakako planiramo još pozabaviti. Stoga očekujte od nas nove analize o njima i o tome kako doprijeti do njih. Ako želite dotaknuti te nedohvatljive potrošače, trebate ih tražiti u svijetu digitalnih medija. Potražite ih kod nas, u 24 sata na Misu i Džumbusu. Jer mi znamo da su oni i statistički i stvarno naša publika. E sad, kako bi to potvrdili, proveli smo zanimljiv i vrlo osvježavajući eksperiment koji je stvoren da dosegne čak i tu nedohvatljivu populaciju.
Sljedeći sadržaj nije za ljude osjetljivog želuca. Da ne duljimo, 24 sata danas ima mrežu koja može prodati bilo što. Bilo što. Čak i stvari koje nitko normalan ne bi kupio. Recimo, ajmo Hrvatima pokušati prodati sladoled. To je okej, to svi vole. Ali neka bude odvratan. Neka bude od janjetine s kapulom i od sarme s pireom i od purice s mlincima. S ekstra velikim komadićima odvratnosti. I nek se zove slanoled. Ok, fantastično, to će se prodavati ko ludo. Mislim da će to letjeti iz polica. Ili možda ipak hoće. Pitajmo marketinšku mašinu 24 sata. Marketinška mašina 24 sata. Vaš zadatak, ako ga odlučite prihvatiti, je sljedeći. Koristeći isključivo kanale 24 sata i primarno digitalne oblike komunikacije, uz ukupni medijski budžet od 1,5 milijuna kuna bruto, imate u mjesec dana natjerati Hrvate u dobi od 18 do 54 godine da požele probati sladoled s okusom janjetine. Eto, sorry na tome. Ništa lakše, odgovorila je marketinška mašina 24 sata i bacila se na posao. 21% budžeta odvojili su za print oglase i PR u tiskanim medijima, a 79% budžeta otišlo je u digital na native objave. Digitalni PR, reklamne spotove i ambasadore na društvenim mrežama. I fakat ih nismo vidjeli mjesec dana. A kad su se vratili, donijeli su nam brand awareness od 50,4% i return on investment od 7,4 puta. Čekaj, što? Brand awareness od 50,4%, što znači da je svaki drugi Hrvat u dobi od 18 do 54 godine čuo za slanoled. Pitali smo Ipsos, kažu da je to ukupno 989.997 ljudi. Brand awareness nas je dakle... Čekaj, gdje? Aha. Poštovani, interesira me gdje će moći kupiti slanoled, jer sam pitala o Konzumu, Šparu, sam gledali. Gospođo, žao mi, ali ovo ne postoji, dakle, ovo je kampanja. Dakle, brand awareness nas je koštao... Gle, ovo stvarno ne postoji... Ok, dogovorit ćemo se, možda vam možemo... Znači, brand awareness nas je... Ja ne znam zašto me toliko često pitaju to sa lignjama. Dakle, brand awareness nas je koštao oko 1,5 kuna bruto po osobi. Koristeći Ipsos podatke, nezavisni istraživači su izračunali return on investment od 7,4 puta. To znači da kad bi se slanoled prodavao po cijeni od 10 kuna uz bruto ulaganje od 1,5 milijuna kuna, donio bi vam bruto prihod od 11 milijuna kuna. Takav doseg u 4 tjedna koristeći isključivo kanale 24 sata i to za nešto što se zove slanoled. A što bi tek bilo da je riječ o nekom prihvatljivijem proizvodu? A što bi bilo da je riječ o vašem proizvodu? A da probate saznati? Šariću, di si Šariću ovoga? Meni to uopće nije odvratno, meni je to preslatko, ne? Ali molim te za mene jednu kombinaciju janjetine i jastoga, dakle slanoled od janjistoga. Ok, ova kampanja je samo primjer naše fokusiranosti na učinkovitost i rezultate. Sličnih primjera imamo još puno. I ukratko ćemo preletiti kroz još neke zanimljivosti kojima je zajednički nazivnik efikasnost. Udružili smo se s 2 e-commerce portala da otkrijemo što se događa nakon klika na vaš display oglas. Ono što smo otkrili da se magija ne događa odmah nakon klika, nego oko klika. Analizirajući te 2 kampanje koje su se vrtile isključivo na 24 sata, otkrili smo pravilo 20-80. Dakle, prosječno oko 20% svih konverzija događa se nakon klika. To su takozvane click-through konverzije. Ali, više od 80% ostvarenih konverzija se ne događa odmah nakon klika. Korisnik koji je vidio vaš oglas, a nije kliknuo na njega, on ima neki svoj consumer journey koji ga tek nakon nekoliko dana vraća na vaš portal gdje obavlja kupnju. To su takozvane view-through konverzije. Taj eksperiment nam je potvrdio, kako bi rekao Mladen Grdović, nije u klikovima sve. Barem ne kada se sudi rezultatima kampanja.
Taj eksperiment nam je pokazao i da view-through konverzije mogu biti puno vjerniji pokazatelj uspješnosti komunikacije. Uostalom, to nismo mi izmislili. To je već notorna spoznaja u svijetu koji polako napušta takozvanu CTR obsesiju, a mi smo je samo dokazali kroz ovaj lokalni eksperiment. Razgovarali smo i sa stručnjacima u Google-u. Proveli su istraživanje i analizu efikasnosti display banner komunikacije na domaćim portalima. I što su nam rekli? Da je display na 24 sata čak 57% vidljiviji od prosjeka tržišta. Efektivnost najvidljivijih baner inventara na tržištu se najbolje vidi iz ovog poslovnog rezultata jednog našeg klijenta. Ovako izgleda prihod tog klijenta nakon što je počeo intenzivno ulagati u display na najpopularnijem hrvatskom portalu. Imao je aktivne banere na 24 sata doslovno svaki dan, bez iznimke iz godine u godinu. Već od prve godine ulaganja vidljiv je strelovit rast kojeg možete pratiti u svakom novom financijskom izvještaju. Ta strategija svakodnevne prisutnosti i gotovo ekskluzivnog pozicioniranja na 24 sata se pokazala toliko uspješnom da je 2018. zabilježen 64% veći prihod i 13 puta veća dobit nego u godini prije početka suradnje s 24 sata. Taj je klijent preko 90% svojeg budžeta alocirao, pogodite gdje? Na digital, i to na 24 sata. Svi ovi rezultati koje ste vidjeli su odraz drugačijeg pristupa poslovanju. Rezultati su tu, ali mi nestajemo. Rezultati nam služe kao vjetar u leđa za sve buduće pothvate. Naša jedinstvena pozicija kao medija s najvećom publikom je zapravo privilegija koju smo odlučili pretvoriti u dobitak i za vas. Kako bismo postali još bolji partner oglašivačima i agencijama, proširili smo svoju paletu usluga. Uz medijsku produkciju i oglasnu distribuciju počeli smo nuditi usluge specifičnih strateških i kreativnih rješenja na našim platformama. Zaposlili smo ljude koji su nam donijeli 100 godina iskustva iz kreativnih agencija. Postali smo agilniji i fleksibilniji. I upravo zbog toga jesmo najnagrađivanija medijska kuća u regiji. Imamo 100 osvojenih međunarodnih nagrada i priznanja, od čega 40 samo za native projekte i efikasnost naših kreativa. Ono što mogu reći danas je da ćemo osvojiti još 20 nagrada ove godine koje smo upravo dobili potvrđeno. I to opet 20 novih nagrada upravo za native. Postali smo one stop shop koji može brzo i kvalitetno odgovoriti na sve vaše potrebe. No, mi nismo ovdje samo da pričamo o prošlosti i našoj efikasnosti. Ovdje smo zbog budućnosti. Zbog svega što nas čeka u 2020. godini. Sljedeće godine još ćemo više se fokusirati na sve popularniji video sadržaj. Već danas imamo 100 milijuna video pregleda mjesečno, a nastavit ćemo graditi upravo na tom temelju. U 2020. pridružit će nam se TV lica poput Ivana Šarića, enoga tamo. Našu produkciju supervizira televizijska legenda Robert Knjaz, a uz njih tu su i mnogi drugi koji s nama razvijaju originalne formate, od zabave do Europskog prvenstva u nogometu. Nakon iskoraka koji je pretvorio showbiz sadržaj u veliki hit, isti dubinski pristup primijenit ćemo u temama iz svih područja života, od zdravlja do roditeljstva, hrane i tehnologije, sporta i svega ostalog. Nakon borbe za nestale, najslabije i nemoćne, ženska prava i obrazovanje, u 2020. krećemo u bitku za poduzetništvo. Bitku kojom se želimo obračunati s poreznom presijom, besmislenim apsurdistanskim propisima, prevelikim javnim sektorom i svim drugim preprekama razvoju pravog tržišnog gospodarstva. Ali to nije sve. Iduće godine je naš 15. rođendan za koji smo pripremili pravi spektakl. Novi 24 sata. Relaunch portala koji po prvi put izlazi na svim platformama istovremeno. Mobilne aplikacije, mobilni web, desktop, sve odjednom. Taj relaunch donosi revolucionarne tehnologije, prvi put u regiji pa i šire. Sada vam dajemo da premijerno i ekskluzivno prvi zavirete u našu tehnološku revoluciju. Otključavamo tajne novog 24 sata.
U 2020. godini svatko od vas će imati svoj 24 sata. Uz pomoć umjetne inteligencije personalizirat ćemo korisničko iskustvo. Kruna našeg velikog redizajna bit će machine learning modeli i algoritmi koje popularno zovemo umjetnom inteligencijom. Taj naš robotski urednik će raditi od 0 do 24, 365 dana u godini, bez pauze, da svakome od vas dostavi jedinstveni 24 sata experience sa sadržajem koji se prilagođava vama, na jednak ili sličan način kao što to rade najveće globalne platforme. Prepoznat ćemo što vas zanima, a nećemo vas gnjaviti onime što vas ne zanima, osim ako nije baš jako važno. Naš slogan, to je to što me zanima, time dižemo na zaista sljedeći nivo. Hajduk, Dinamo, izbori, zločini, Oskari, Severina, Karleuša, znamo da ste svi različiti i znamo da vas interesiraju različite stvari. Zato ćete od sad moći birati koje teme želite intenzivnije pratiti i biti obavješteni o njima čim se dogodi nešto novo. Smart scoring algoritmi će omogućiti našim urednicima da optimiziraju sadržaje bolje nego dosad i da vam prilagode svaki aspekt komunikacije. Stavili smo veliki naglasak na interakciju s publikom, pa će u svakom članku korisnik moći ostaviti svoje reakcije i emotikone ili podijeliti svoje mišljenje s drugima. Ono što je novo, izdvojena mišljenja ćemo istaknuti izravno na naslovnici. Fokusiramo se na sve veću konzumaciju videa, na sve veću potražnju na tržištu za dobrim video sadržajem. Samo na 24 sata moći ćete pratiti video kao stand-alone sadržaj, uz optimizirano korištenje bandwidtha za bolji user experience. Potrošači, oni su postali mobile first. Stoga mobilna aplikacija postaje naša ključna platforma, kao i mobile first prezentacija sadržaja s prilagođenim vizualnim formatima, s puno square i vertical formata, pa čak i storija. Naravno, podigli smo standarde i za sigurnost, uvođenjem novih protokola i certifikata koji svakom čitatelju jamče privatnost. To su samo neke od promjena koje će vidjeti čitatelji. No što će se dogoditi ispod haube? Ispod haube je ono što vas, oglašivače, sigurno najviše zanima. Od iduće godine 24 sata koristit će najnoviju single page app tehnologiju na kojoj je izgrađen uspjeh velikana poput Googlea i Netflixa. To je tehnologija koja donosi idući korak u evoluciji medijske industrije. Ona jamči puno veću brzinu učitavanja portala, što će znatno unaprijediti korisničko iskustvo. Naš novi Intelligent Data Management sustav nove generacije omogućuje nam da u realnom vremenu upoznamo potrošače bolje nego ikad prije i daje nam puno finiju segmentaciju čitatelja nego ikad prije, i to bez kolačića. Rezultat toga je Advanced Ad Targeting sistem koji isporučuje bolje rezultate kampanja kroz preciznije i učinkovitije targetiranje korisnika. Takav sustav danas koriste The Economist, Business Insider, Condé Nast i mnogi drugi. Naš displej je već danas vidljiviji 57% od konkurencije, no s novom oglasnom arhitekturom reklamni inventar u 24 sata će postati još istaknutiji i još vidljiviji. Programatike Expertise Interface omogućuje zakupcima oglasnog prostora veću efikasnost kroz optimiziranje procesa i uštedu potrebnog vremena rada. Native advertising je vrlo brzo postao dodatni driver našeg rasta. Zbog velikog interesa oglašivača i potreba publike, mi širimo paletu mogućnosti kreiranja i distribuiranja native sadržaja kroz puno veću fleksibilnost odabira layouta. Sam zakup i distribucija odvijat će se preko novog sustava koji omogućuje targetiranje optimizirano za efikasnost umjesto zastarjelog terminskog zakupa. Svi ti sustavi umreženi su u jednu cjelinu koja štiti Advanced Security Protocol koji vašem brendu jamči sigurno okruženje, u kojem znamo da su vašu komunikaciju vidjeli stvarni ljudi, a ne botovi. Ni to nije sve. Ne mijenja se samo 24 sata. Mijenjaju se svi naši brendovi. MIS7 je postao vodeća destinacija za sve žene u Hrvatskoj. MIS7 više nije jedan portal, nego je postao mreža povezanih brendova koji pokrivaju sve teme koje zanimaju žene. Od najpopularnijih i općih tema koje pokriva MIS7 do onih specifičnih koje pokrivaju MIS Zdrava, MIS Mama, MIS Gastro i MIS Blog. U sadržajne vertikale
u 2020. MIS će se posvetiti razvoju precizno targetiranih digital first projekata koji imaju potpuni fokus na visoki engagement s čitateljicama, sa ženskom populacijom. Džumbus je naš dom generacije Z. Zapravo nije samo naš, nego je sve hrvatski dom generacije Z, jer Džumbus je jedini medij te generacije i drži svojevrsni medijski monopol u mlađoj populaciji. U 2020. Džumbus će ojačati produkciju originalnih formata koji pomiču granice videa u regiji i kreiraju novi standard u produkciji. Od igranih serijala, reality showova do glazbene produkcije. Osim toga, Džumbus će staviti puno veći fokus na širenje u offline, kroz meetupe, evente, projekte koji će pokrenuti i probuditi indoor generaciju. Ekspres gradi svoju ulogu u zajednici kroz bitna društvena pitanja poput prava žena. Ove godine dobio je INMA Global Media Award za rad u području kulture i nastavlja veslati u tom smjeru još jače u 2020. Uz to, ne zaboravljamo fokus naravno na političke, ekonomske i društvene teme. Mijenjamo se u 2020. i želimo vas pozvati da nam se pridružite na tom putovanju. Kako je iduće godine naš 15. rođendan, želimo napraviti nešto posebno. Želimo vama, našim najvjernijim partnerima, otvoriti vrata da postanete dio svih naših velikih priča, naših hero projekata. Zato vam sada predstavljamo najbolje od najboljeg što će velika mreža 24 sata napraviti iduće godine. Hvala Borise, a sada naše najuspješnije priče koje uskoro mogu postati i vaše. Držite se jer vas lansiramo u nove dimenzije 24 sata. U 2020. godini preuzimamo digitalnu palicu i transformiramo tržište. Tragamo za onima kojih nema. I pronalazimo one koji dolaze. Mislim da je prije svega važno vratiti vjeru mladim. Činimo dobro za najmanje. I slavimo najveća dobra. Poduzimamo prave korake za poduzetnike. I njegujemo kulturu stvaranja. Vjerujemo da su žene blago, čije vrijednosti su neprocjenjive. Za sve glavne dobrog sadržaja imamo bogatu gastroponudu s originalnim formatima po domaćoj recepturi. 0 kalorija, beskonačno zabave. Kad smo kod domaćeg, u sportu smo na domaćem terenu. Navijamo za igrače i igramo za navijače. Zacija je nešto sasvim novo. Moje ime je Šarić, ovo je Tomac. U potrazi za ozbiljnom zabavom ne poznajemo granice. Pa evo, reagiram na pjesmu Fokus Fokus. Hoću A kada postavimo prava pitanja, zvijezde propjevaju. Iz mase talenata biramo samo najbolje i podižemo ih na višu razinu. Vežite se! 2020. će biti luda vožnja. I šef uprave vrišti. Od sreće, naravno. Jeste li spremni provozati se s nama? Prisutni smo u 360 stupnjeva.
Ali ni to nije sve. Večeras ste čuli našu priču i naše planove. A sada je vrijeme da vidite tko sve stoji iza toga. 24 sata danas ima uvjerljivo najveću i najjaču vojsku eksperata koji su na raspolaganju vama, našim klijentima i partnerima. To su ljudi koji stoje iza svega što ste vidjeli večeras. Oni su akaunti, dizajneri, scenaristi, kamermani, analitičari, performans i programatike eksperti, kreativci i stratezi, montažeri, display genijalci, producenti, developeri, copywriteri, event menadžeri. Prepustite se u njihove sigurne ruke. U ruke više od 80 vrhunskih profesionalaca, najbolji od najboljih na tržištu, svako u svojem području, koji su uvijek vama na raspolaganju. Čuli ste koja je naša priča, a sada mi želimo čuti koja je vaša priča. To je to što nas zanima. Ovi ljudi svaku vašu priču mogu pretvoriti u priču o uspjehu. Stoga ih pitajte o tome. Za kraj, za koji trenutak ćemo vam poslužiti hranu, a za desert vas naravno čeka slanoled. I to uopće nije šala. Vidimo se uskoro na našem 15. rođendanu i hvala vam na pažnji.